Poštovani gledaoci, dobrodošli u prvo ovo sedmično izdanje magazina Inbox. Naša preporuka je da u narednih nešto manje od pola sata ostanite uz program televizije Bosne i Hercegovine i pogledate kakve smo zanimljivosti za vas pripremili. Iz sadržaja današnje emisije izdvajamo. Na Mostarskom sajmu predstavljena maketa pametnog grada. Razgovarali smo sa Željkom Bebekom koji je na regionalnoj muzičkoj sceni 44 godine. U današnjoj rubrici 5 minuta sa Aida Mušanović-Arsić i Aleksandar Arsić. Maketa pametnog grada predstavljena je na Mostarskom sajmu privrede od strane korporacije Ericsson Nikola Tesla. Pametni grad objedinio je sisteme rada semafora, parkiranja automobila, brzu vožnju ili eventualne nesreće. Ericsson Nikola Tesla regionalni je lider koji sudjeluje u stvaranju novih trendova koji su zasnovani na jednim od najnovijih tehnologija. Ove godine predstavljaju inovativnu maketu pametnog grada na kojoj su implementirani mnogi korisnički slučajevi iz stvarnog svijeta sa kojim se skoro svakodnevno susrećemo u saobraćaju. Ova maketa zapravo prikazuje jedan cjeloviti sustav upravljanja pametnim prometnim rješenjima u urbanim sredinama. Naglasak je na horizontalnoj platformi koja objedinjuje do sad postojeće sustave vertikalne koji su zasebno, inače kao pametni parking, pametna rasvjeta, pametni sustav upravljanja semaforima, svi ti sustavi već postoje i funkcioniraju zasebno. Međutim, naš naglasak je na toj horizontalnoj platformi i zapravo modernim komunikacijskim tehnologijama koje daju novu vrijednost, težinu, jer ti sustavi kad između sebe komuniciraju, puno se bolje daju iskoristiti. Maketa je zapravo samo jedna jednostavna reprezentacija pravog sustava koji postoji u pozadini. Znači, postoji sustav senzora, postoji platforma u cloudu koja agregira sve te podatke, obrađuje ih i zapravo ona je ta koja taj cijeli pametni grad oživljava, ajmo reći. Tim stručnjaka koji je radio na ovoj horizontalnoj platformi međusobno je umrežio niz funkcionalnih sistema koji detektuju različite događaje i automatski ih prosljeđuju odgovarajućim javnim službama. Ukoliko se dogodi nesreća, pogrešno parkiranje ili brza vožnja, automatski će se upaliti određeni senzori koji će poslati upozorenje službama koje su za to nadležne i upalit će se kamere sa mjesta događaja. Korišteni su razni senzori koji se zapravo koriste u stvarnom sustavu, samo smo ih morali prilagoditi ovako nekom modelu koji možemo prenijeti i lako postaviti, znači kao što su senzori parkiranja, senzori environmental, znači okoliša, temperature, vlage i ostaloga, senzori koji detektiraju oštećenje određenog dijela infrastrukture, senzori brzine, svi elementi nadzora prometa, kamere kao i stvarnom sustavu, znači sve to je jedan skup tih senzora. Pored njih je korištena jedna horizontalna platforma, radi se o IoT platformi Ericsson Nikole Tesle, koja služi u pametnim gradovima, jedan od, ajmo reći, najvećih primjera te primjene te platforme trenutno u svijetu je pametni grad Dallas, gdje se možemo pohvaliti da to zapravo radi većinom ekipa iz hrvatskog dijela Ericssona, to jest Ericsson Nikole Tesle. I isti taj sustav je primijenjen ovdje i najmodernije komunikacijske tehnologije, zapravo ovdje je puštena upravo jedna bazna stanica, zapravo kao u nekakvom demo modu. On koristi nekakve mikrokontrolere, znači sitna računala koja imitiraju ova tu prava računala. Isto tako koristi 4G kao zapravo i pravi, kao što bi to bilo i u stvarnosti. Jedan od najboljih primjera pametnog grada je Dallas, ali pored njega tu su i Stockholm, Johannesburg, te 5 gradova iz Grčke, dok u našoj regiji Split je grad u kojem je postavljeno 1500 parking senzora, za koje postoji i web aplikacija koja pomaže građanima kako bi što prije pronašli parking. Također iz Ericsson Nikola Tesla pregovaraju sa Mostarom, koji bi u skorijoj budućnosti trebao imati sistem pametnog grada. Pored Splita trenutno i sa Mostarom razgovaramo, što nam je velika čast najaviti u buduće da bi i u suradnji sa sveučilištom Mostaru i HT Aeronetom Mostar trebao postati primjer pametnog grada. Naravno, u početku ne možemo obećavati brda i doline, sad ćemo preko noći okrenuti, pritisnuti onaj 5G gum tamo na zidu i to će postati pametan grad. Naravno, uvođenje laganih usluga, pomalo određenih vertikala, povezivanje tih vertikala, ali bit svega je da prvenstveno gledamo građane i njihove potrebe i od toga krećemo. Osim makete pametnog grada, Ericsson Nikola Tesla predstavlja i novu razinu konzumacije kompjuterskih igrica.
Korištenjem recentnih tehnologija posjetiteljima se nudi mogućnost sticanja vlastitog sveobuhvatnog iskustva u ulozi viteza jedija preko 5G mreže. Ovo je konkretno komercijalna igra, međutim kompletan znači setup, kompletno okruženje koje smo mi napravili je napravljeno na način da pokaže kako će se igra bez znači žica omogućiti sutra dan da široj populaciji na bilo kojem mjestu da koriste znači virtualne igre. Osim znači virtualnih igara, jedna od velikih primjena i prednosti 5G-a će biti s 360 live streaming. Znači već danas je to opće prisutan trend gdje ljudi znači koristeći znači VR naočale mogu, ne znam, gledati utakmice u osjećaju kao da je uživo, gledati koncerte. Sutra dan dolaskom 5G tehnologije će se takve usluge popularizirati znači u široj mjeri. Rješenje bez žica u kojem se podaci razmjenjuju putem zraka sa visokom propusnošću na atraktivan način pokazuju kako 5G otvara ogromne mogućnosti za industrijske i potrošačke scenarije u brojnim različitim područjima. Željko Bebek je na regionalnoj muzičkoj sceni prisutan već 44 godine. Njegovu karijeru u najvećoj mjeri obilježio je period u kojem je bio pjevač u grupi Bijelo dugme. Bebek nam govori o početku svoje samostalne karijere, posljednjem albumu, ali nam otkriva i kako bi u skorijem periodu želio držati koncert u svom rodnom Sarajevu. Dobro nam došli za početak u magazin Inbox. Hvala lijepo. Jesena ste predstavili spot za single Ljubav kao iz pjesme. Nekako ste taj single isticali onako kao vama posebno drag sa zadnjeg albuma Ono nešto naše. To je napravo posljednji broj sa tog albuma za koji smo radili spot. Ne iz neke velike potrebe, nego iz moje želje da tako preko spota još jedan put predstavim tu pjesmu koju jako volim, koja me je ono, jedna lijepa ljubavna pjesma, vrlo intimna priča i pošto takve pjesme u karijeri volim, onda sam je stavio naravno i na video spot. Upravo za taj album Ono nešto naše osvojili ste i Porin kao u kategoriji zapravo najbolji, jel tako, album zabavne muzike u 2018. godini. Da, sa mojim velikim užitkom, ono veliku sreću, naravno u ovim zrelim godinama kada puno ljudi u mojoj branši odustaje iz bilo kojeg razloga, ja sam, eto, sa ovim albumom napravio jedan veliki uspjeh, ne samo u Hrvatskoj, nego i u ovoj cijeloj regiji i u svijetu. Mislim da mi je to zbog toga i najdraži album, ne da je samo publika odgovorila, nego evo i stručni žiri koji se uvijek na kraju godine pitaju na neki način kome odati priznanje za jedan nesebičan rad na albumu. Onda sam dobio dva Porina i tri Cesarice na istom albumu i mogu reći da mi je zbog toga evo, to možda jedan od najdražih albuma koje sam u karijeri svoje snimio. Moramo spomenuti i vašu saradnju sa Oliverom Dragojevićem i tamburaškim sastavom Gospodari noć. Je, pa kako na svakom albumu imam po neko slatko iznenađenje nekoga gosta ili poseban tekst ili nešto. Jel? Ovaj album je već u nastajanju zapravo imao pjesmu koja je zaslužila da bude pjevana sa dva pjevača. Branimir Mihaljević, koji je autor ovoga glazbe, i Neno Ninčević su se složili da bi u tom trenutku pitali Olivera da li je raspoložen da pijamo on i ja tu pjesmu zajedno, da mi bude gost na albumu. On je pristao, vidjelo se, ja sam sa oduševljenjem također to podržao ideju. Napravili smo jednu od najljepših ljubavnih pjesama koje su ikada snimljene. Naravno da je moj poseban užitak što je Oliver bio sa mnom i što, makar mu je to posljednja pjesma koju je u životu otpio, i u njegove karijere sigurno je jedna od najljepših i ostaće za dugo. Znam da je svi pjevaju. I sa Gospodarima noć ste također ostvarili dobru saradnju. Je, Gospodari noć zapravo je i sastava i pjesma je sjajna. Pjesma spada u onaj jedan zabavno tamburaški opus kakav ja njegujem već zadnjih 10 godina i zbog toga je taj oblik zauzeo mjesto i na tom dosada zadnjem CD-u.
Moramo se malo vratiti u prošlost. Nakon 10-godišnjeg pjevanja u Bijelom dugmetu odlučili ste se za samostalnu karijeru. Da li je to u početku bilo teško i da li smatrate da je danas bilo kojem pjevaču lakše započeti samostalnu karijeru nego što je to bilo tada? Pa, mislim da je prvi 10 godina Bijelog dugmeta zapravo bilo vrijeme kad smo dali najviše, najbolje, najljepše, najgrandioznije. Na osnovu tih prvi 10 godina smo ostali bend za uvijek. To je pokazala 2005. godina kad smo na Koševu, na Maksimiru, na Hipodromu u Beogradu napravili te povratničke koncerte koji su bili ad hoc koncerti za hodić Coca-Coli, ali bio je veliki užitak, naravno, sve to vrijeme provesti sa Bijelim dugmetom. Ja sam zauzeo stav da 84. godine olimpijske u Sarajevu zapravo trebam probati napraviti nešto novo, nešto drugčije. Ja znam da ime puno ljudi meni to zamjerilo i danas me smatraju krivcem što se taj oblik bio dugmeta na neki način raspao 84. No, zahvaljujući Goranu opstali su još narednih 5-6 godina, a ja sam zapravo tada zauzeo jednu poziciju s koje ću probati napraviti solo karijeru, što zapravo nije bila želja da nešto ja sam samostalno furam kroz život, ali je to bila odlična prilika da ja biram i pjesme, biram tekstove, biram vrijeme kad ću raditi, biram vrijeme kad ću odmoriti, zapravo da budem sam sebi šef. Kada možemo očekivati vaš sljedeći nastup u Sarajevu ili možda neki veći koncert? Ja se osobno nadam da će mi se ispuniti želja da napokon nakon 2005. godine kad sam na Koševu pjevao sa Bijelim dugmetom da ću dobiti priliku pjevati u Sarajevu, ali za to je potrebno imati dobrog organizatora koji će znati zapravo izabrati termin kada je to najbolje, mjesto na kojem je to najbolje. Nadam se da će to biti ili legendarna Skenderija ili Zetra ili makar da nastupim u Sarajevskom pozorištu, ali će mi biti drago da napravim koncert u svom gradu u kojem sam se zapravo rodio, sve ovo počeo i u kojem se uvijek, evo, na neki način vraćam. I za kraj razgovora zamolit ću vas da nam otkrijete svoje planove za naredni period. U bliskoj budućnosti, to je već u narednih mjesec dana, se dešava to da snimio sam novi singl koji će izaći uskoro na vidjelo. Bit će prezentiran na YouTube prije svega, ali u organizaciji CMC festivala iz Vodica. I s tim singlom ću naravno sa bendom nastupiti u Vodicama. To je 8. juna. Upravo u pripremi i izlazi dupli album koncerta i ovoga Blu-ray, dakle video, koncerta u Cibovni od prošle godine od 8. marta. To su dvije stvari koje me posebno raduju jer su na nosačima zvuka i slike. A onda sam na cijelogodišnjoj turneji, pred kraj godine će izaći novi CD na koji će ući ovaj single kojeg sad snimam. Ove godine planiram naravno posjetiti Sjedinjene Američke Države, Kanadu, što sam obavezan prema našim ljudima koji gore žive i uvijek se rado odazovem na njihovu organizaciju. Evo, to je za ovu godinu. Hvala vam za ovaj razgovor. Oni su supružnici, ali ne samo u životu, nego i u poslu. Ovog četvrtka će u Sarajevskoj vijećnici biti održan premijerni nastup Ars Dua. Naša ekipa je razgovarala sa njima kako funkcionišu kao duo, pogledajte u nastavku. U našoj rubrici 5 minuta sa Aida Mušanović Arsić i Aleksandar Arsić. Nalazimo se u predivnom ambijentu Sarajevske vijećnice gdje će 18. aprila ovaj duo koji se nalazi upravo ispred mene, Ars Duo, članovi su Aida Mušanović Arsić i njen suprug Aleksandar Arsić. Dobro dan, dobrodošli u magazin Inbox. Hvala vam puno na pozivu i bolje vas našli ovdje u vijećnici. Dobar dan, dobar dan. Evo, za početak, Aida, šira javnost zna već vrlo dobro koja je Aida, pjevačica, članica pratećeg benda Dina Merlina, predstavljala nas je na Eurosongu, magistrica klavira, korepetitorka opere Narodnog pozorišta Sarajevo. Kako uspijevaš sve to
žonglirati uspješno s obzirom da si postala i majka po drugi put? Pa jednostavno to je život nas muzičara i kada se čovjek odluči živjeti ovu profesiju, mogu tako reći, a ne baviti se njom jer muzika mora da se živi i onda mora da pronađe moduse kako da sve dobro iskomponuje. Tako da ne smije ni da ispašta ni privatni život, a boga mi ni profesionalni, sa dobrom organizacijom zaista je sve moguće, ali ljubav je glavna kao pokretač, dakle ljubav prema svemu što radimo, tako da mislim uz to je glavni recept da pronađemo dovoljno vremena za sve. Upravo tako, Aleksandre, odakle ideja za ovaj duo? Evo da pitam tebe. Pa ovo je novi stari duo, mi smo već nastupali ranije, imali smo koncert, ali pod nazivom Ars Duo. Ovo je prvi put da se predstavljamo sa jednim širokim repertoarom, od baroka do moderne muzike i džeza. Svirat ćete na pet trubi i klaviru. Da li ćemo čuti glas neki možda? Glas za sada ne, pošto Aida je po tome najpoznatija, a inače kao magistar klavira, kao korepetitor opere i sada može naravno korepetira koncerte da se predstavi jednom drugom svetlu. Evo, kako funkcionišete kada je u pitanju duo? Svirali ste sigurno i prije i vježbali, pa kakva je vaša energija ono, kod kući, a kakva je na stage-u, odnosno kada nastupate? Pa nekako čovjek uspije da napravi određenu, neću da kažem granicu, nego mi kada uzmemo instrumente, odnosno Sale kada uzme trubu, ja kad sjednem za klavir, mi smo u tom našem poslu, u smislu vježbamo kompozicije, razrađujemo, gradimo ono što želimo da bude naša interpretacija. Ako vježbamo kući, onda je problem zato što dođe Nora, mama, mogu li ja sad da sviram? Pa onda Arija nešto tamo puzi, pa to nam prekidate naše momente profesionalne prisutnosti prilikom vježbanja, ali jednostavno čovjek se fokusira na to što radi u tom momentu. Mislim da to što smo i životni partneri, da nam samo još može donijeti našoj interpretaciji, da kažem još jednu dozu nekog, jedan još nivo mogući, da kažem, komunikacije neverbalne, osjećajne i saradnje da doprinese ili naše interpretacije. Kakav je plan za Ars Duo? Pa za sada nam je ovo prvi i glavni plan. Želimo sa ovim programom za kojim mislimo zaista da je s jedne strane dopadljiv, a s druge strane ima profesionalnu težinu i kao što si rekao u početku, žongliranje u životu, ovo je neko muzičko žongliranje kroz stilove, dakle od baroka do moderne muzike sa kraja 20. stoljeća. Želimo da to predstavimo široj publici, pa čak i možda na nekom edukativnom nivou, da se predstavimo mogućim budućim učenicima i studentima ova dva instrumenta, da pokažemo ljepotu ovih instrumenata i muzike koja je pisana, da kažem ovo nije samo kamerna muzika koja je baš pisana za ovaj duo sastav, nego postoje tu i varijante nekih aranžmana, odnosno obrada nekih poznatih kompozicija koje su čak orkestarska i vokalno-orkestarska djela, tako da mogu reći da sve ima jednu tu i edukativnu notu, ali u svakom slučaju nije dosadno, interesantno je, tako da je to bila naša glavna ideja vodilja, muzičko putovanje kroz instrumente i kroz epohe. Evo danas ste donijeli tu nekoliko truba, jesu li ovo sve različite vrste truba, pa evo da nam onako na brzinu objasnite koja je koja. Jeste, to su sve različite vrste truba koje daju različiti ton, različitu boju, pikolo truba na kojoj se svira barokna muzika, kornet na kojem se svira romantika i klasika, moderne trube koje se sviraju u orkestru, ali i u solo repertoaru, tako da... Fali nam još legal horna ovdje. Legal horna, da. I naravno klavir na kojem ovo se stavlja. Da, klavir je to. Aida, tebe je šira javnost upoznala davno. I sa punim pravom te možemo nazvati pjevačicom, ali ni dan danas nismo dobili neki tvoj materijal, tvoj single, album, pa kada ćemo? Neću da pitam ni hoćemo li nego kada. Hoćemo, naravno. Ja već zaista dugo vremena to nekako bojažljivo najavljujem, ali jednostavno postoji, vjerujem, u neki životni put koji se meni do sada dešavao. U početku mi je glavni akcent bio na moje obrazovanje i onda na to se naštiklalo, da se tako izrazim, i moj profesionalni angažman u Narodnom pozorištu u operi, gdje sam zaista se dala u potpunosti, a onda nakon toga i zapravo u toku toga i svi ostali angažmani u ovom, da kažem, popularnijem segmentu muzike gdje me ljudi možda najviše mogu i čuti i vidjeti, jer je to medijski naravno najzastupljenije. Jednostavno desio se život, desila se djeca, hvala Bogu, i to nam je sada glavni fokus. Materijal se odavno priprema, zajedno sa svojim bratom pripremam taj solistički, da kažem, vokalni pjevački materijal. Ti si čovjek moj, s tobom dijelim sve. A vi imate dva mala nadograđenja kod kuće. Sada ste duo, pa možda kroz neki period da to postane neki kvartet.
Vrlo, vrlo moguće. Da li imate tih želja? Nećemo forsirati želje decu i njihove odluke. Ja sam za to da budu sportisti, ali i te kako na roditelje imaju talenta za muziku, interesovanje, to već pokazuju od malih nogu, tako da je taj kvartet... Možda i kvintet, možda i izvestan. Ko zna šta će se desiti. Želim vam sreću 18. aprila upravo na ovom mjestu u Vijećnici, gdje ćete premijerno izvesti sva ta djela kao Ars Duo i naravno da se što prije ponovo družimo. Hvala vam puno što ste nas ugostili u emisiji i još jednom zaista da podcrtam da smo vrlo zahvalni gradskoj upravi gradu Sarajevo, Vijećnici, gospođi Melihi Ređić, koji su zaista otvorili svoje vrata i srce i poželjeli da ugoste ovaj jedan, mogu reći, kulturni događaj u jednoj riznici kulture u centru Sarajeva, tako da zaista hvala svima. Prikazana je premijera prve epizode 8. sezone, ujedno i posljednje, najiščekivanije serije Game of Thrones. Premijera je održana u Belfastu na jednoj od stalnih lokacija gdje se ova serija snimala posljednju deceniju. Glumci koji su utjelovili neke od najpoznatijih likova iz Sedam kraljevstva bili su na crvenom tepihu i prisjećali se uspomena i godina koji su proveli snimajući ovu seriju. Premijera prve epizode 8. sezone, ujedno i posljednje, održana je u Sjevernoj Irskoj. Upravo smo se prisjećali nekih dijelova i trenutaka koji se ističu za nas. I znate da mislim da su neki od njih, kada smo samo lutali Belfastom, slobodnim danima, kao da se dosađujemo zajedno. Stvorite svoje najbolje prijatelje kad vam je dosadno. I kao da je bilo toliko puta kad smo se dosađivali. To je vrijeme koje je obilježilo snimanje serije za mene. To je nevjerovatno. Mislim, kad se osvrnete na ono što sam bila u prvoj sezoni, malo je ludo vidjeti taj rast i koliko ona snažna i moćna žena sada. Mislim da je Sansa narasla, po mom mišljenju, više od bilo kojeg drugog lika u seriji. Možda je to zato što sam pristrasna. Prešla je iz jedne boje u drugu. Potpuno se promijenila. To je stvarno uzbudljivo. Bilo bi sramotno da ovdje nismo imali veliku premijeru i ovo je mjesto za to. To je bila jako dobra vijest za sve. Za Sjevernu Irsku, za turizam ovdje, za ljude u industriji koji su se obučavali, imali su priliku pokazati šta mogu učiniti. Svi glumci, niko od njih nije bio filmska zvijezda na početku snimanja ove TV serije i svima su cijene porasle. Valjda zato što su ženski likovi trodimenzionalni i nisu baš kao što mi govorimo da pričaju o muškarcima ili da čekaju kod kuće da se njihov muž vrati. One su trodimenzionalni, složeni likovi kakve mi i jesmo. U tom smislu smo dobro zastupljene. Ovo je neka vrsta zahvale, ne samo našoj ekipi, nego i stanovnicima Belfasta, koji su nas sve ovo vrijeme dočekali i trpili nas, trpili to što su određene ceste bile zatvorene već 9 godina. Osjećamo se kao da smo posudili njihovu zemlju i sada je vraćamo. Vraćamo je sa ovakvim događajem. Jedna od najboljih stvari u ovoj seriji je to što putujemo svugdje po svijetu, prikupljajući nagrade i razgovarajući o seriji i svim lijepim stvarima koje se govore u ovoj emisiji. Znamo za koliko toga je zaslužna lokalna ekipa ovdje. Mislim da je zbog atmosfere koju je stvorila ta ekipa, da nas je to na neki način odvraćalo od činjenice da smo dio ove velike američke serije. Osjećamo se kao dio lokalne proizvodnje kada smo nas snimali. Ima toliko mnogo lica i toliko poznatih glasova da se osjećate kao vrlo bliska zajednica ljudi. I to vas ponekad može obratiti od činjenice da nas predsjednici, knezovi, kraljevi i kraljice gledaju širom svijeta. To je stvar. Zapravo je teško zapamtiti šta sam radio prije ove serije. Nije baš kao da sam glumac i da je to samo još jedan posao i to je ovaj ludi posao. Zapravo je to namjera i svrha mog života. Počeo sam kada sam imao 10 godina, sada imam 20. To je doslovno pola mog života. To je smiješno jer se osjećam kao da sam proživio cijeli život i karijeru, a moj život je u stvari tek počeo. Osma, ujedno i posljednja sezona Game of Thrones imaće 6 epizoda i fanovi će napokon otkriti ko će sjesti za željezni tron i vladati 7 kraljevstva.
I to bi bilo sve što smo vam pripremili u ovom izdanju magazina Inbox. Gledajte nas svakog dana od ponedjeljka do četvrtka od 18:25. Pišite nam svoje komentare i prijedloge na našu e-mail adresu magazininbox@bhrt.ba, a naše emisije potražite na web stranici bhrt.ba. Naša preporuka je da svakako ostanite uz program Televizije Bosne i Hercegovine. Hvala vam na pažnji i doviđenja.